Dobar dan, draga djeco. Na prethodnim časovima razgovarali smo o porodici. Naučili smo ko čini vašu užu porodicu, širu porodicu, crtali porodično stablo, naučili da porodica može da živi u kući ili stanu. Na ekranu vidite sliku jedne kuće. Vi sad imate zadatak da smislite i kažete što više riječi na koje pomislite kada vidite ovu sliku. Na što vas ona asocira, na što vas podsjeća. Ono na što ja pomislim kada vidim ovu sliku je toplina, ljubav, sigurnost, dom, porodica. Sigurna sam da ste i vi smislili i rekli mnogo, mnogo drugih riječi. Na današnjem času moje okoline naučit ćemo i razgovarat ćemo o tome koje prostorije mogu da se nađu u jednom domu i koji namještaj ćemo smjestiti u te prostorije. Kroz ovu lekciju vodit će nas dvije porodice. Upoznat ćemo se sa njihovim domom, vidjeti koje prostorije imaju u svome domu i koji namještaj su rasporedili u koju prostoriju. Prva porodica sa kojom ćemo se upoznati živi u kući. Pogledajte sliku pa mi recite koje prostorije oni imaju u svome domu, u svojoj kući. U kojoj prostoriji se nalazi mama? U kojoj prostoriji se nalaze nana i dedo? U kojoj prostoriji se nalazi otac? Gdje se nalazi dječak u crvenoj majici, njegova sestra, a gdje je mala beba? Bravo, mama je u kuhinji, otac u trpezariji, nana i dedo u dnevnom boravku, dječak u kupatilu, djevojčica u dječjoj sobi i mala beba također u dječjoj sobi. Recite mi koliko članova ima ova porodica? Ko čini članove ove porodice? Bravo! A sada da vidimo koji namještaj su oni smjestili u koju prostoriju. Pa krenimo od dnevnog boravka. Koji namještaj vidite u dnevnom boravku? Na čemu sjede nana i dedo? Bravo, sjede na kauču. Šta vidite ispred njih? Sto. Odlično. A što vidite pored kauča na kojim sjede? Lampa. Bravo. Lampa nije namještaj, a što je lampa naučit ćemo već na narednom času. Što se nalazi na podu dnevnog boravka? Tepih. Bravo. Namještaj u ovoj prostoriji je kauč i sto. Koji namještaj se nalazi u trpezariji? Sto i stolice. Bravo. Koji namještaj vidite u dječjoj sobi? Krevet, sto, stolica, mali ormar sa laticama i mali ormarić na kojim stoji lampa. Pored ovog namještaja, šta se još nalazi u sobi? Računar i lampa. Odlično. A da vidimo sada šta se nalazi u kupatilu.
pored čega stoji dječak dok pere zube. To je umivalnik. Šta se nalazi iza njegovih leđa? Šolja. A šta je ovo što vidimo da je iznad šolje? Vodokotlić. Odlično. A šta je do šolje? Tuš kabina. Bravo. Koji namještaj se nalazi u drugoj dječjoj sobi? Vidimo krevetić u kojem spava beba i komodu u kojoj se vjerovatno nalazi bebina odjeća. Šta još vidite u ovoj sobi? Šta je iznad kreveta? Luster. I koji namještaj vidite u kuhinji? Vidimo radne stolove ili radni sto i vidimo gore ormare iznad radnog stola. Šta se još nalazi u kuhinji? Pored čega stoji mama? Šta se nalazi iznad električne peći? A šta je ovo bilo što stoji pored kuhinje? Frižider. Frižider i električna peć ne spadaju u namještaj i oni poput lampe, računara, čine nešto drugo o čemu ćemo, kako sam već rekla, razgovarati na sljedećem času. Upoznali smo se sa ovom porodicom, a sada idemo da upoznamo još jednu porodicu. Ova porodica živi u stanu. Recite mi, ko su članovi ove porodice? Bravo, koliko oni imaju prostorija u svome stanu? Koje prostorije oni nemaju, a imala je porodica o kojoj smo prethodno razgovarali? Bravo, nemaju trpezariju i vidimo da imaju samo jednu spavaču sobu. Gdje se nalazi djevojčica? U kupatilu. A gdje se to ona kupa? U kadi. Bravo, kupatilu može da bude tuš kabina, kao što smo vidjeli u prethodnom stanu, ili može da bude kada. A u kojoj prostoriji se nalazi deka? Mama, tata. Bravo. Kako se zove namještaj na kojem sjedi mama? To je fotelja. Šta u ovoj spavačoj sobi se nalazi od namještaja? Ormar i krevet. Odlično. A sada mi recite kako se zove ova prostorija. Hodnik. Jesmo li vidjeli hodnik u prethodna dva stana? Ne. Koji namještaj vidite u hodniku? Ogledalo. Vidimo ormarić i vidimo vješalicu za odjeću i vješalicu za ključeve, kao i stalak za kišobrane. Ponovimo još jedan put koje su to prostorije koje ima gotovo svaki stan ili kuća. To je dnevni boravak, kuhinja, kupatilo, soba koja može biti spavača soba za roditelje ili dječja soba, i hodnik. U svakoj ovoj prostoriji nalazi se odgovarajući namještaj koji nam služi kako bismo se u tim prostorijama osjećali ugodno i kako bismo imali ono što nam je potrebno da bismo u njima boravili. A sada hajde da uradimo zajedno nekoliko zadataka. Pogledajte ove slike.
pa pronađite i imenujte stvari koje se mogu nalaziti u kuhinji. Iskreno se nadam da ste uočili i imenovali sljedeće. Dakle, ormarić u kojem stoji posuđe, sudoper, električna peć, mašina za suđe, čajnjak i šerpa. Recite mi šta je od ovoga namještaj. Bravo, ormarić u kojem držimo posuđe i sudoper. Čajnak i tava su samo predmeti koji držimo u kuhinji i koji nam služe kako bismo napravili čaj ili skuhali ručak. Električna peć i mašina za suđe se nalaze u kuhinji, ali oni ne spadaju u namještaj. Naučit ćemo vrlo brzo kako se oni zovu. Imenujte namještaj koji biste smjestili u spavaču sobu, a vidite na ovim slikama. Ja ću označiti sve ono što bih ja smjestila u spavaču sobu. Stavila bih prije svega krevet, lampu, jastuk, tepih, ormar i policu. A vi mi recite šta je od ovoga namještaj. Odlično, krevet, ormar i polica. Pogledajte namještaj koji vidite na ovoj slici i recite u koju prostoriju u stanu biste smjestili ovaj namještaj. Sigurno sam da je bilo lahko riješiti ovaj zadatak jer bismo ovaj namještaj mogli da smjestimo u dnevni boravak. Šta vidite od namještaja? Ormar, kauč, sto i neka polica za knjige. Tu su još lampa i vaza sa cvijećem. Pogledajte dobro ove slike, pa imenujte samo ono što možemo raditi u kuhinji. Možemo praviti ručak, prati suđe, piti vodu. U kuhinji, ukoliko nemamo trpezariju, možemo i jesti. Pogledajte sada ovu sliku i recite mi što od ovoga radimo u kupatilu. Kupamo se, peremo zube i vršimo nuždu. Gdje se kupamo? Pored čega stojimo kada peremo zube? Bravo! I uradimo zajedno još jedan zadatak. Trebamo ovaj namještaj rasporediti u odgovarajuće prostorije u kući. Što biste stavili u sobu, u kupaonicu ili kupatilo, kuhinju i dnevni boravak? Pa u sobu bismo stavili krevet, u kupaonicu šolju, u dnevni boravak kauč, u kuhinju električnu peć i policu ili ormarić za suđe. Šta od ovoga što vidite nije namještaj? Odlično, električna peć. Nadam se da ste uživali na ovom času, da ste dosta toga ponovili i nešto novo naučili. Mi se vidimo i čujemo nekom drugom prilikom. Doviđenja do narednog časa.